Mostarcini nakon 8 godina neće na izbore. Ključni politički akteri u ovom gradu, SDA, HDZ, Bosne i Hercegovine, uopšte ne razgovaraju. Potvrđeno nam je to iz gradskog odbora HDZ-a. Iz Ureda visokog predstavnika poručuju, mi nećemo raditi vaš posao. Visoki predstavnik upozorio je SDA i HDZ. Predstavnici ove dvije stranke moraju sjesti za isti sto i raditi na pronalaženju rješenja. Svaćaju li političari da to duguju građanima? Ne meni, ni međunarodnoj zajednici, nego građanima. Pozivamo sve stranke, posebno SDA i HDZ BiH, da postignu kompromis do početka jula i omoguće biračima u Mostaru da iskoriste svoje temeljno pravo da glasaju prvi put nakon 8 godina. Oni imaju sve manje vremena na raspolaganju. Moraju naći rješenja odmah. Nakon toliko godina ne može više biti isprika ni praznih obećanja. Sada očekujemo rezultate. Ponavljam, ja neću raditi posao umjesto njih. Posljednji u nizu neuspješnih sastanaka održan je u Sarajevu. Predsjednik SDA tada je prebacio odgovornost na mostarske ogranke stranaka. Možda ipak nešto riješi ovih dana na nivou Mostara. Mi smo im tu na dispoziciji. Stranački lider, ako treba da odajemo u Mostar, ako se rješenje nagovijesti. A rješenja ne samo da nema, nego nema ni razgovora između dvije stranke. Potvrđeno nam je to u HDZ-u iz kojeg kažu da su razlog kruti stavovi SDA, koja insistira na rješavanju pitanja uređenja grada. Zvanični pregovora, dok mi ne odvojimo pitanje izbornog zakona, traženja modela kako da mi poštujemo odluku Ustavnog suda, kako da izaberemo 35 vijećnika, terećeno nam je ovim stvarima koje smo rekli, znači ustroj organizacija grada Mostara, nije problem, o tom se može razgovarati, ali u gradskom vijeću i u nekom drugom kontekstu i vremenu. Nije ovo ništa novo, i SDA i HDZ već godinama imaju svoje razloge i opravdanja za održavanje statusa quo. S obzirom na to da dogovora nema već 5 godina, koliko je prošlo od odluke Ustavnog suda, i u situaciji u kojoj SDA i HDZ ne razgovaraju, sasvim je izvjesno da dogovora neće biti ni u narednih 15 dana, što je krajnji rok. Građani Mostara tako će sasvim sigurno na izbore čekati još najmanje 4 godine.